I kad govorimo o onoj nasilju, onda vegetarijanstvo nije dovoljno, jer ne postoje ljudi svi vegetarijanci iz etičkih razloga, nego postoje vegetarijanci iz zdravstvenih razloga, iz fora, cool razloga, različitih razloga. Salmonela razloga. Salmonela razloga. Ono što je bitno razumjeti da bez razumijevanja znanosti o atomu, o tome da smo mi duhovno biće, nije moguće biti nenasilan. Ali čak i kad to intelektualno razumijemo, još uvijek nismo oslobođeni tendencije za nasilje. Zašto? Osim što shvatimo da smo duhovno biće, moramo postati utemeljeni u djelovanju kao sluga, jer kad napustimo mentalitet kontroliranja i uživanja, tek tad dolazimo do razine da možemo živjeti život ne nasilje. Znači, rekao si da dok ne postajemo svjesni da znanje o armi. Da, znanje o armi, ne postoji mogućnost da budemo nenasilni. Da. To znači da bez znanja o armi sigurno smo nasilni. A ne? Sa znanjem o armi smo možda, a možda i ne. Tako je. Kad spoznamo znanje o predanom služenju, znači koja je svrha djelovanja kao atma, tek onda dolazimo na razinu. Tako, tek onda dolazimo na razinu. Tek kad dođemo do razine, da shvatimo koja je svrha djelovanja atme, a to je služenje Boga, tek tad, jer tad napuštamo mentalitet kontrolora i uživatelja. Jer zapravo mentalitet kontroliranja i uživanja je mentalitet koji nas stjera da budemo nasilni. I nasilni možemo biti mislima, nasilni možemo biti riječima, nasilni možemo biti energijom, nasilni možemo biti dijelima, nasilni možemo biti na različite načine možemo biti nasilni. Sve to spada, svaka negativna misao je nasilje. Jer mi šaljamo energiju u eter. Ali najviše prema nama. Naravno, i prema sebi i prema drugima. Naravno, nasilje znači i prema sebi i prema drugima. Jer nasilje je isto, rekli smo, kako se kaže ubojica duše, atma? Atmaha. Atmaha. Samo ubojica duše je osoba koja zanemaruje to znanje. Znači, mi smo nasilni prema sami sebi u kraju slučaju. I prema drugima. Zato što mentalitet uživanja i kontroliranja od nas čini konzumente. Čim konzumiramo, nekog oštećujemo. To je jednostavno tako. To je zapravo, znači, da upodnijamo taj mentalitet, smo nasilni, zapravo na neki način. Tendencija za nekoga, ne, da. Ne mora biti, ne znam, da čovjek prvna... Tendencija za nasiljem je prisutna. U suptilnoj, manje suptilnoj, grubo, manje grubo formi. Nastavimo li da nastavimo? Žalim. Još malo? Ok. Neću vas spasivati kasno. Nasno, te nekom sa... Dakle, Krišna završava taj serijal sa sljedećim. Osoba koja se ne odriče dobiva nakon smrti trostruke plodove djelovanja. Znači, osoba koja se ne odriče ničega, ona dobija trostruke plodove djelovanja. Poželjne, nepoželjne i pomiješane. Ali onaj koji je utemeljen u redu odricanja ne mora patiti ili uživati u takvim rezultatima. Znači, mi kroz život dobivamo povoljne stvari i dobivamo nepovoljne stvari. Da ne? I mix. Ali osoba koja se odriče, koja živi u tom redu odricanja, red odricanja ne znači izvanjski, nego taj stav iznutra, da sve što činimo, činimo kao čin ljubavi prema Krišni, takva osoba ne ispašta u rezultatima poželjnih, nepoželjnih i pomiješanih djelatnosti. Ona jednostavno djeluje na duhovnoj razini i za nju je sve povoljno. Čak, znači, za osobu koja živi na materijalnoj razini, slomiti ruku je nepovoljno, zar ne? I to je jako frustrirajuće. I jako hendikepirajuće, možemo tako reći. Za osobu koja je na transcendentalnoj razini, takva aktivnost nije hendikep. Odnosno, takva situacija nije hendikep, ne aktivnost, nego takva situacija nije hendikep. Takva situacija je za nju
a nova prilika da se dublje poveže sa svojom duhovnom prirodom i s Krišnom. Prabhupada je napuštao Vrindavan i odlazi u Deli tiskat svoje časopise, knjige i jednom je doživio svečanicu pa se srušio u nesvijest. Jednom ga je bik poludjeli maznuo u pleksus i spore napustio tijelo. Ali nije odustao od tih aktivnosti. I nije smatrao, o, ovo je Krišnjin znak da odustane. Nije to tako da živio. Niti je jadi koja je kukao. Ja se toliko trudim, ja sam toliko predan Krišnji. Napuštam Vrindavan i dolazi zbog tih palih duša i Krišna mi je sada on sredio. Imate iskustvo s takvim mislima? Vam se događa da tako razmišljate o svojoj situaciji. To je čisti ego. Čisti ego. Ja veliki ne zaslužujem tako nešto. Ja ne imate takvu čistu dušu, uopće nema niti u primisli kako mi je to Krišna mogao. Razumijete, niti u primisli nema to. Zašto? Zato što on, njemu je potpuno jasno da je ovaj svijet, isto sam tom predu danas rekao, citiram često Pankajani Prabhu kad dođemo u takvu situaciju. Što Krišna kaže ovom svijetu kada ne želi biti politički korektan? Što znači termin politički korektan? A da u celofanu nešto. To znači win-win nešto, pravo. Rekao sam, a nisam rekao. Da nikog ne uznemirim i da kažem, a nisam ništa rekao. I Pankajani Prabhu na jednom predavanju kaže, što Krišna kaže ovom svijetu kada ne želi biti politički korektan? Znate što kaže? Duka lajamo šaškata, mjesto bijede. Mrtvi u loka, mjesto smrti. Znači, što mi očekujemo? Mi očekujemo rajske planete na planeti smrti. Na planeti patnje mi očekujemo radost i sreću. To je iluzija. To nije moguće. Znači, ovo mjesto je predodređeno tome da tri vrste patnje ili bijeda su stalno tu. Od vlastitog uma i tijela, od drugih ljudi, živih bića, pasa, komaraca, od prirodnih nepogoda. Malo mi je vruće, malo mi je hladno. Malo kiša pada, malo je sunce, ja bi da kiša pada. A onda kad bi da je sunce, onda kiša pada, i kad bi da je vruće, onda je hladno, kad bi da je hladno, onda je vruće. Pa nikako da je pod malom kontrolom. Razumijete, tako mi funkcioniramo. Ljudi, kad je kiša, joj, kad će sunce, kad je sunce, joj, kad će malo kiša da vas hladno. I mi stalo tako funkcioniramo. To je obrazac ponašanja. Ali ovaj svijet je dizajniran da tako funkcionira, ne može biti drugčije. E sad, ako nemamo duhovno znanje, onda smo meteoropati. Kužite, onda svaka situacija... Ne možeš reći ako nemamo duhovno znanje, ja imam duhovno znanje pa sam meteoropat. Ako nismo utemeljeni duhovno znanje, možemo tako reći. Da. Kad kažem meteoropat, ne mislim samo na... nego mislim na sve utjeca. Onda sve utječe na naše raspoloženje. Ali kada smo temeljeni duhovnoj vizi, onda mi imamo svoje vremenske prilike. Onda je karmiku Vrindavan stalno. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna. Jer imate svoj, kako se to kaže? Svoj prognozio. Svoj prognozio. I uvijek namjestite na pretežno sunče. Pretežno sunče. Pretežno sunčano znači da je malo i povjetarac i malo oblac, uvijek je ugodno. To je zapravo poanta. Bez duhovnog znanja, 100% ne treba. S duhovnim znanjem, mi zapravo kreiramo svoje raspoloženje. I naša raspoloženja nisu uvjetovana sa vanjskim utjecajem. Zato što imamo pravnu viziju, mi nemamo krivo očekivanje. Razumijete, to je kao kad ste friend s nekim koji je siromašan i očekujete da vam bude sponzor. I onda se iščuđavate, pa što mi je, kako ne kuži, a čovjek je ono, švrc. Znači ne može vam biti sponzor. Tako isto, mi očekujemo od ovog svijeta nešto što je prirodno za naše prirodno stanište. A to je Vrindavan, duhovni svijet. I mi očekujemo od ovog svijeta rezultate našeg prirodnog, ili uvjete našeg prirodnog staništa. A tog nema u ovom svijetu. Razumijete? To nije dostupno u ovom svijetu. Jedna smo stalno uznemireni, frustrirani i stalno smo u nekom očekivanju. Biće bolje, bit će ovako ili onako. Ali upravo je uvijek dobro.
upravo je uvijek dobro, jer ako imamo dubno razumijevanje, onda svaka situacija je mogućnost da se dublje povežemo sa Krišnom i da živimo zapravo u jogi. Joga znači u vezi, povezanosti s Krišnom. I ta svjesnost je uvijek Vrindavan. Bez obzira da se nalazite ovdje, ondje, vi ste zapravo Vrindavan svjesnosti. A Vrindavan nije, kad god kažemo ta svjesnost je Vrindavan, onda ste Vrindavan, ne znači 120 km severo-istočno Delija, nego to znači raspoloženje Vrindavana. Raspoloženje Vrindavana je čisto nesebično služenje, puno ljubavi, predanosti. Živo biće prema Krišni. I samim tim se ta ljubav prema Krišni očituje prema drugim živim bićima. Znači, mi ništa ne trebamo, ni od kog. Takva svjesnost ni od kog ništa ne treba, je samo zadovoljna. Takva svjesnost je ono, nepresušni izvor koji samo kanalizira Krišnu ljubav i dijeli. Takva osoba ništa ne treba, ne traži, ne žudi, ne očekuje, nego dijeli. Takva osoba postaje osoba koja može davati. I čak i moderni psiholozi govore o ljubavi kao činu davanja, a ne svako misli samo na sebe, a samo ja mislim na mene.